Soundset Danas, 17.30. Ovo nije literarna grupa i ovdje ne treba pričati o cvijeću i o proljeću. Teška vremena zahtijevaju i teške mjere. U čeliji ovoj ja nisam bez nade, uskoro će ovdje biti netko iz vlade. Smiješno vam je. Da dok se vi smijete, građani Hrvatske piju sedative i antidepresive. Puno je tu filozofskih pitanja. Kako da znam na čemu sam, ali ne mogu razabrati na čemu si ti. A samo jedna emisija. Soundset Danas, 17.30. Jastrebarski HDZ o novom ministru. Najperspektivniji smo bili prije Zmajlovića. Holly sumnja da iza objave maila stoji Čačićeva glasnogovornica. Komadina o prvim potezima svog nasljednika, ja bih to drugačije izveo. Cijene benzina ponovno padaju. Soundset Danas. U crnom odijelu predstavio se novi ministar zaštite okoliša i gradonačelnik Jastrebarskog Mihael Zmajlović. Ministarsku fotelju grijeće nakon odlaska Mirele Holly, čiju će dosadašnju politiku vjerno slijediti. Mirela, odnosno hrvatska vlada, zacrtala jasan smjer kojem treba voditi Ministarstvo zaštite okoliša i u tom smjeru planiram i nastaviti. Dakle, transparentnost, poštivanje svih zakonskih propisa, europskih direktiva bit će i dalje smjer kojem će se voditi ministarstvo. A da će tako vjerojatno biti potvrđuje predsjednik Jastrebarskog HDZ-a Miljenko Pavlaković. Gospodin Zmajlović kao predsjednik SDP-a je to rješavao svoja kadrovska pitanja na vrlo sličan način kao i ministrica Holly, da ne velimo još u ekstremnim slučajevima gdje su to mako isključivo pripadnici po njihovoj stranačkoj liniji. Također tvrdi kako se Zmajlović kao gradonačelnik baš i nije iskazao. Iako je Financial Times Jastrebarsko proglasio najuspješnijim gradom u njegovo vrijeme, Pavlaković tvrdi tu titulu imali smo prije Zmajlovićevog dolaska. Nije se potrudio da bi okrupnio zemljište, nije se potrudio da bi otkupio zemljište. Pa na taj način, nažalost, nismo mogli dovesti ni kvalitetne investitore koji bi se bavili naročito proizvodnjom da bi zaposlili naše sugrađane. Protekli 3 godine u svom mandatu nije puno učinio za sam grad, za razvitak samoga grada, osim što bi se isključivo bavio velikom promidžbom. Zmajlović je grad otjerao u kreditno ropstvo, tvrdi Pavlaković. Prije samo 10 dana zadužio grad za 13,5 milijuna kuna, što je trećina njegova godišnjeg proračuna. Kaže kako je taj novac namijenjen za izgradnju smiješno kratke ceste. Mi ne znamo koja cesta od 1 km u Hrvatskoj rađena po takvoj visokoj cijeni. Autoputevi nisu građeni po tako visokoj cijeni. Drugi projekt na koji će bi se potrošilo taj novac je izgradnja vrtića po također vrlo visokoj cijeni od preko 6 miliona kuna. Pitamo što to i kuda ta sredstva idu, kuda su ona usmjerena. Sada već bivša ministrica zaštite okoliša Mirela Holly predala je DORH-u kaznenu prijavu protiv nepoznatog počinitelja zbog povrede prava na privatnost. Holly sumnja da iza medijske objave spornog e-maila kojeg je slala šefa uprave HŽ-a Reneu Valčiću stoji glasnogovornica prvog potpredsjednika vlade i ministra gospodarstva Radimira Čačića, Ankica Mamić. Ona se pak ograđuje od svih insinuacija. Ja mogu samo reći da gospođa Holly je promašila ceo fudbal i da ja njoj želim svu sreću, ja ženu ne poznam, nikad ju nisam čula ni vidjela, ne poznam ni direktora HŽ-a i nikad mi niko iz HŽ-a nije dao nikakav mail. Hollinu ostavku za Soundset je komentirao također bivši ministar prometa Zlatko Komadina. Onaj potez ili taj tekst, da to nije razina za ostavku. Bez obzira što je neobičajeno. Jer danas, pogotovo, čujete, mlađi ljudi, način komunikacije, da li usmeno, da li mailom, smatraju tako reći istine. I čak sam ono pismo kad sam pročitao, je relativno fino, sročeno, kulturno. Biće da je bilo nešto drugo, nekih pritisaka, pretpostavljam. A s druge strane, malo indikativno, ako je nešto napisano prije 3 mjeseca, kako to osvane nakon 3 mjeseca. Soundset Danas. Baš sam se našalio, još jedan pa možemo klub osnovati. Kazao je ovo bivši ministar Komadina u razgovoru za Soundset, te prokomentirao prvih 6 mjeseci vladavine Kukuriku koalicije u teškoj situaciji na kojoj pak zahvaljuje HDZ ovoj vladi. I objektivno je u zemlji koja je u krizi, da ne kažem, pred vratima grčkog sindroma, jer cijela Europa je u krizi, ne? Tako da, kad gledate, ovih 6 mjeseci su praktično iskorišteni za one nepopularne poteze, poskupljenja, počev PDV, komunalne ove naknade, odnosno usluge, struja, plin.
Za prvog potpredsjednika ministra gospodarstva Čačića i njegove prognoze ovogodišnjeg investicijskog prosperiteta pak kaže. Bio je malo po mom sudu previše optimističan da će najgore u politici kad si zadate sami rokove. Sve što je rekao je dobro rekao, samo za pokretanje toga mislim da je ova godina će biti sva ovakva kao što je obilježena, da će se investicije prenuti iduće godine. O svom fotelju nasljedniku ima dobro mišljenje, ali o njegovim potezima čini se i ne, barem kad su u pitanju cestarine. Pa gledajte, ja bih isto digao cijene cestarine, ali ne na ovaj model, ja sam to bio rekao jer sam bio ministar, uveo biljetnu i zimsku tarifu, ne. Pojeftinio bi zimi, a podigao ljeti za 15% gore dolje i ko putuje stalno, njemu se ne mijenja ništa, ne. Ali zapravo treba žeti žito kad ga ima, znači što će reći ljeto i turistička sezona. Za HŽ kaže... Veliki vrući krompir. Kolega je svjesan toga, naime proračun ministarstva nije dostatan za financiranje hladnog pogona, doslovno Hrvatskih željeznica, kamoli za investicije. Morat će osigurati kreditna sredstva, da li je BRD-a ili nekih inozemnih banaka, međutim ja nisam optimista za inozemne banke, niti čak ove investicijske EIB, niti EBRD, jer uz dužno štovanje oni financiraju zapravo svoju proizvodnju i svojih zemalja, znači nisu oni baš zainteresirani financirati naše pruge. Soundset Danas. Ja sam seljak. Predsjedništvo HSS-a donijelo odluku o sudbini Damira Bajsa. Predsjednik stranke Branko Hrg. Gospodinu Bajsu da do 21. lipnja poštuje odluku glavnog odbora koja je donijeta vezano za taj mandat u Saboru, a da ukoliko ne ispoštuje tu odluku da će se primijeniti statutarne odredbe, znači neke disciplinske odgovornosti, možemo to tako nazvati. Iz HSS-a se nadaju da će Josip Friščić aktivirati spomenuti mandat i da će na taj način nastaviti djelovati u Saboru preko svog saborskog zastupnika. Prisjetimo se, Damir Bajs trenutno je pod suspenzijom zbog nepoštivanja odluke tijela stranke kojom je odlučeno da vrati mandat koji je preuzeo kada je Josip Friščić isti stavio u mirovanje. Ako Bajs i ovog puta odbije poslušati savjet stranke, posljedice su. HSS nikoga ne izbacuje, definitivno o svom statusu, o svom političkom djelovanju unutar HSS-a odlučuje isključivo gospodin Damir Bajs. To je čisto njegova odluka. Što on odluči, evo njemu je dato na volju da on odluči što će biti s njim. Da li on želi biti u HSS-u, da li ne želi biti, to je sad stvarno njegova stvar. Soundset Danas. Cijene goriva od sutra bi trebale ponovno pasti i to 13 do 18 lipa UPA. Litra Eurosupera 95 koštala bi tako 10 kuna 32 lipe, a eurodizela 9 kuna 61 lipu. Cijena plavog dizela spušta se sa 6,17 na 6 kuna i 2 lipe, a ložulja idu na 7 kuna i 3 lipe. Još malo dijeli nas od onih starih razina, no ipak u posljednjih mjesec dana plaćamo manje za otprilike kunu po litri, što je oko 50 kuna po prosječnom spremniku manje. Soundset Danas. In constant sorrow. U Srbiji se održava svečana inauguracija novog predsjednika Tomislava Nikolića, no neće popratiti lideri iz susjedstva, to jest dolazak su mu otkazali hrvatski, makedonski i slovenski predsjednik te predsjednik BiH. Razlog su njegova neprihvatljiva politička stajališta. Iz Europe će se pak pojaviti povjerenik za proširenje Europske unije koji poručuje kako novog predsjednika i srbijanske vlade očekuje da nastave rad na reformama koje se odnose na Uniju te napredak u dijalogu s Kosovom. Nikolić je svojom dosadašnjom politikom preuzeo neke nacionalističke obveze od kojih se sada ne može tako lako udaljiti, iako to na određen način pokušava, kaže politički analitičar Žarko Puhovski. On će s time morati izaći na kraj, kao što će i susjedi morati izaći s njim na kraj, ali će cijena za to biti da gospodin Nikolić na neki način ipak da do znanja da je barem odustao od formulacija koje je ranije rabio, ako nije odustao i od politike. U svakom slučaju, kompletna je situacija štetna za odnose u regiji kao i za samu Srbiju. Puhovski napominje da Srbija u Europsku uniju ne može ući drugačije nego preko Zagreba. Kao što ni Zagreb, što god si neko od naših političara svojevremeno misli o tomu, mimo Ljubljane nije moguće u Europsku uniju i utoliko je pozicija gospodina Nikolića zapravo još teža i još će višu cijenu morati platiti u dogledno vrijeme. Za to vrijeme tamošnji se političari još uvijek pokušavaju dogovoriti oko sastavljanja vlade. Čelnik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić nakon konzultacija sa novim predsjednikom Nikolićem rekao je da parlamentarna većina još uvijek nema. Izjavio je da će nastaviti pregovore sa Demokratskom strankom, no ukoliko oni ne uspiju... Sigurno da je interes Srbije da se vlada formira što pre i u tom smislu ćemo razgovarati i sa drugim faktorima na političkoj sceni Srbije, a drugi veliki faktor jeste Srpska napredna stranka.
Soundset Danas. Na suđenju bivšem potpredsjedniku vlade Damiru Polančecu i ostalima za stvaranje štete Podravci u visini od 400 milijuna kuna svjedočio je bivši predsjednik uprave Podravke Miroslav Vitković. Još jedan detalj u tim ugovorima što nas... Na pitanje o kakvom se zahtjevu radilo, Vitković je odgovorio. To je bio zahtjev iz OTP banke, tako da čak jedan ili dva sastanka su oni otkazali, bili ta prva do tog prosinca. Stekli smo osjećaj da izbjegavaju te prve sastanke, ali mi smo napravili apsolutno sve prema njihovim zahtjevima i došlo je do tog prvog sastanka krajem, kao što sam rekao, 2009. godine. Kazao je kako na tom sastanku nisu dobili ugovore koje su tražili, već im je predstavnik OTP banke poručio da ih postoji nekoliko. I da bi oni nama mogli dati dva ugovora gdje se spominje Podravka, ali da postoje tu i neke treće strane. Isto tako su nam predočili i dali izjavu o tajnosti. Soundset Danas. Implementacija sveučilišnog pravnog okvira za prevenciju i suzbijanje pojava korupcije i diskriminacije nazive simpozija koji će se do kraja tjedna održavati na Filozofskom pravnom medicinskom fakultetu te fakultetu političkih znanosti. Na otvorenju simpozija bio i ministar znanosti, obrazovanja i sporta Željko Jovanović. Vjeren sam da je nakon afere Indeks sigurno došlo do toga da je uvođenje etičkog kodeksa na fakultetima i na sveučilištu i aktivnosti koje je radilo Nacionalno vijeće za borbu protiv korupcije dovelo do toga da je korupcija svedena na najnižu moguću razinu. Ustvrdio je i da je jedna ovakva studija koja će pokazati pravo stanje odličan početni korak za uspostavu pravnog okvira i njegovu implementaciju. Dodao je i kako se vladajući u posljednjih 10 godina nisu kvalitetno odnosili prema obrazovanju. Znamo koje su krize obilježile zadnjih 10 godina, to je kilo mozga dvije marke, tko je jamio, jamio, tko ima novaca neka plati, a tko nema neku uči. To su tri izjave koje su pokazale da odnos prema obrazovanju znanosti u Hrvatskoj bio podcjenjivački i zato danas jesmo ovdje gdje jesmo. Kako simpozij zajednički organiziraju sveučilište u Zagrebu i veleposlanstvo Sjedinjenih Američkih Država u Republici Hrvatskoj, na svečanosti otvaranja bio je predstavnik veleposlanstva SAD-a u Hrvatskoj Timothy E. Gerhardson. On je dao dobar primjer kako i gospodarstvo može profitirati od studenata. Ako kao primjer uzmemo SAD, ideju internacionalnog studiranja, inozemni studenti koji dolaze u SAD prošle su godine ekonomiji pridonijeli sa 21 milijardom dolara svaki, odnosno svaki od njih godišnje potroši 28 tisuća dolara. Na kraju recimo kako na simpoziju sudjeluje nekoliko stručnjaka sa sveučilišta iz Sjedinjenih Američkih Država koji će održati niz predavanja na fakultetima partnerima projekta. Soundset Danas. Za okruglim stolom Ministarstva obrazovanja raspravljalo se o matematici. Naime, istraživanja pokazuju da čak 44 do 46% hrvatskih srednjoškolaca svoje probleme s matematikom rješavaju uz pomoć instrukcija. Na raspravi su sudjelovali ključni ljudi iz struke, a o problematici je progovorio i Boris Jokić iz Centra za istraživanje i razvoj obrazovanja. Pojava privatnih instrukcija je jedna vrlo kompleksna i složena pojava i ona u biti ukazuje na jedan nedostatak komunikacije, na osnovni komunikacijski problem u vezi obrazovanja. Taj komunikacijski problem nije vezan samo u odnosu između učenika i nastavnika. Kao treći ključan element tu je roditelj. Kada analizirate pojavu privatnih instrukcija, onda ćete vidjeti u biti da komunikacija između sva tri ova dionika ne funkcionira. I ona se u biti jasno manifestira u instrukcijama. Neki od razloga za korištenje instrukcije u Hrvatskoj su... Prvi i možda osnovni je nedovoljna usklađenost između obrazovnih ciklusa. Sljedeće je jedna diktatura u biti nastavnog plana i programa, gdje nastavnici nemaju dovoljnu autonomiju da rade posao na način i u ritmu koji njima odgovara. Treće je priroda i sadržaj samog predmeta. Obzirom da se instrukcije iz matematike za razliku od instrukcija iz drugih predmeta koriste gotovo isključivo s popravnom funkcijom, do određenih promjena mora doći. Goran Sirovatka, ravnatelj Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja, tvrdi kako su rezultati državne mature iz matematike jasno pokazali da osnovni problem leži negdje duboko u osnovnoj školi. Soundset Danas. Dva
gola Marija Mandžukića i jedan Nikice Jelavića potopili su sinoć Irce u Poznanju, te zbog remija Španjolaca i Italijana postavili Hrvatsku na prvo mjesto skupine C s 3 osvojena boda. Izbornik Bilić je zaključio kako su jako dobro igrali, pridržavali se plana i zaslužili pobjedu. No pogodak Jelavića za Irce i predvodnika im Trapatonija bio je sporan jer smatraju da je bio u zaleđu. Iako sudac nije tako mislio, Jelavić je poručio: "Ko gubi ima pravo da se ljuti. Nisam uopće vidio gol i ja sam svoje napravio. Najvažnije smo mi dobili utakmicu i to je to." Izbornik Bilić danas je poručio kako je bitno da su naši svih 90 minuta utakmice odigrali na jako visokom nivou. "I taktički i tehnički i motorično protiv izuzetno motorične ekipe i iznad svega psihološki, ali nismo imali slabog mjesta i to je to što je nas dovelo do pobjede. Uz par pojedinaca koji su ponudili u datim trenucima nešto ekstra bez čega ne može." No Irci su danas već završena priča. Okrećemo se utakmici protiv Italije koja će se igrati u četvrtak u 18 sati. Evo što šef kaže o Talijanima: "Oni meni nisu slabi od Španjolaca. Oni znaju i kroz kratke lopte, znaju i kroz sredinu, znaju i direktno na dva špica i znaju i preko boka. Eli. Tako izuzetno koliko je Irska bila lagana pod navodnike za analizirati, toliko su Talijani vrlo, vrlo teški." A večeras možete pogledati uvijek atraktivan susret Francuza i Engleza koji starta u 18, dok Ukrajina u 20:45 igra protiv Švedske. Soundset danas. Kome, Stanko, kome? Realizacija te otvrdeće, stvarno. Ukrajina, Švedska. Voditelji Martina Frug Bratol. Ja nisam mislila da ću ovo doživjeti. I Stanko Bonđa, i ti sine Bruta, svih ljudi, ne znaš kako se zove. Da, novinari Željka Šaponja, Matija Trupinović, Tanja Radičević, Franka Brajnović, Josipa Tonković i Dragana Šmitran, urednik Bruno Perić, direktorica programskih sadržaja Mirela Pejaković. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba soundset.hr. Bratu, Soundset danas. Vrijeme. Sutra će nam, Stanko, biti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima i povremenom kišom. Sredinom dana i poslijepodne očekujte mjestomične izraženije pljuskove te grmljavinu. Najviše će padati u Gorskom kotaru i na sjevernom Jadranu. Jutarnja temperatura od 12 do 17, na Jadranu od 17 do 22. Najviša dnevna kretaće se od 20 do 25 stupnjeva. U istočnoj Slavoniji i Dalmaciji pak od 25 do 29. Soundset danas. Prometni info. Prometni info donosi vam HP Express. Za najbržu dostavu nazovi 0800 202 202. HP Express. S voljom i na vrijeme. Na autocesti A6 Rijeka Zagreb zbog odrona zatvoren izlaz na čvoru Oštrovica u smjeru Rijeke prema otoku Krku i Crikvenici. U smjeru Zagreba vozi se nesmetano. Šta, disgrafija i dalje, disleksija. Pozdravljam, prozovi me. Aha, na autocesti A1 zbog radova u tunelu Sveti Rok vozi se dvosmjerno lijevom tunelskom cijevi u smjeru Zagreba. Ograničenje brzine 80 km na sat u tunelu Grič, zatvorena lijeva cijev tunela, pa promet ide dvosmjerno desnom cijevi. I to je to od Stanka što ste čuli. Hvala ti što si čitao ovu emisiju. Ostalo odlazi u povijest. Nema na čemu, brata, upok. Bok, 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 bok. Slušali ste Soundset danas. Soundset danas.